snalazimo se koji ostali, što bi rekli gerila, kao partizani nekad. U svega nekoliko riječi stane sva muka njena. Svjesna prilika u kojima živi, zna da nema bolje. Slađena Duvnjak oboljela je od dijabetesa, već je operisana od karcinoma dojke. Trenutno vodi novu bitku sa istom opakom bolešću koja sve više nagriza njen slabašni organizam. Iako naizgled nemoćna, u njoj je jaka želja za životom. Šećer, sad i karcinom. A, bit će bolje, treba biti optimista. Da nisam bila, da sad bi odustala, ali eto. Slađena sa suprugom Draganom i dvojicom sinova živi u trošnoj kući u Semberskom selu Kojičinovac. Oboje su bez posla, suprug povremeno radi na građevini. 35 maraka dječjeg dodatka je sve što se slije u njihov kućni budžet. Nije samo borba za hranu, potrebni su i lijekovi. Za koji dan ona ide i na zračenje. Ponedjeljak idem u Banja Luku na zračenje 30 dana. Biću smještena u hotelu Slatina, liječenje na klinici, na Paprikovcu. To još ne znam. Za put smo se snašli dalje. Ne znam, vjerujte. Tračak svjetlosti u živote njene četvoročlane porodice ulio je Slobodan Bunić. Njegovo preduzeće doniralo je stolariju za ovaj višeno skromni dom. U nizu svih tih godišnjih događanja koja su veoma veliku pažnju posvećujemo tome da bi pomogli nesrećima, tako da mi je čast da ovaj puta i pozovem druge ljude koji su u mogućnosti da doniraju i pomognu ljudima. Prozori su po evropskim normama i standardima i vjerujem da će im obezbijediti ugodniji život i toplije zimske dane. Nemali broj puta naša televizija apelovala je na ljude dobrog srca da pomognu onima koji vape za pomoć. Ukoliko ste to učinili bar jednom u životu, učinili ste dobro djelo, pomogli drugome i sebi. Budimo humani.